Ako si ti jedan od roditelja koji se ponekad stvarno nađe u kaosu svakodnevice i ono nemam ja vremena za ovakav odgoj, znači ovo što ova priča, pa ono kako to uz uh, troje djece, dvoje djece, jedno, nebitno, bez pomoći bake, djedova, uz radno vrijeme do 4, 3, 5, nebitno, Skuhaj, operi, napiši zadaću, očisti kuću, kako, kako, kako ja te potpuno razumijem. Razumijem te iz perspektive jer sam i ja sam majka dvoje djece. Vodim samostalno svoj privatni posao koji je jako puno online, a ono ptice na grani znaju koliko je to zahtjevno i napraviti granicu. Nemam pomoći bake i djedova blizu. Prve dvije godine života svoje djece je suprug radio kao lječnik, znači noćne smjene pa bi spavao danju, pa to su bile 12 satne smjene. Ja sam uspavljivala tek rođenu bebu, imala todlera kući sama, imala ujutro vrijeme sam i na večer. Tako da, ono, razumijem te iz nekih neidealnih uvjeta. Ono što se, što često čujem je, najčešće na društvenim mrežama, odnosno više puta sam čula, neću reći često, ali pretpostavljam da kad netko misli da još jako puno ljudi misle isto, je da, ono, kako, kako to sve što govoriš prakticirat u odgoju djece uz život kakav živim? Dobila sam par puta komentar, Um, ono kao pa ti, mora, ti važeš svaku riječ a onda komentar poput ne poput nego komentar. Um, mora da si bogata nasljednica kad imaš vremena za, za ovo. Znači, mora da si bogata nasljednica kad imaš vremena odgaja dijete bez kazni na poštujući način. Ono čime se danas suočavamo je znači čista realnost a to je da živimo život koji ne pogoduje obiteljima. Zato nam se i obitelji raspadaju toliko. Mislim, raspadaju se iz puno razloga, ali jedan veliki razlog zašto se raspadaju i zašto nam djece imaju toliko problema, ne zato što ih ne tučemo, kako mnogi kažu, nego zato što danas živimo nenormalno brzo. Znači, danas najčešće rade oba roditelja. Prije to nije bio slučaj. Danas najčešće živimo sami. Živimo daleko od baka i djedova. Prije koliko god je bilo teško živjeti svi zajedno, ali uvijek je netko brinuo o djeci. Netko je skuho, netko je brinuo o djetetu, netko je radio. Znači, bila je nekakva podjela poslova. Danas imamo mamu i tatu. U mnogim obiteljima samo mamu i samo tatu, jer je razvoda sve više. I sve je samo na njima. Sve. Posao, zarada, kuća, čišćenje, pranje hrana i tako dalje. Onda kad tu još dodamo i taj način života gdje smo svi više u ekranima nego što gledamo jedni druge, gdje nam kvaliteta života opada zbog toga jer nismo u socijalnim kontaktima, nego buljimo u telefone gdje često više gledamo telefone nego svoju djecu i ta djeca su jadna prepuštena ekranima i odgojno obrazovnim ustanovama ili sami sebi, dok roditelj nakon posla skuha, opere ispegla, pa onda ide majmo, zadaća i tako dalje, tako dalje. Jednostavno, nije lako. I zato te potpuno razumijem. Ako i ti misliš, pa kako, po Bogu, kako da ja sad to sve radim što ti govoriš i tako odgajam dijete, gdje ja imam vremena razgovarati na taj način s njim. Ono, nemam ja vremena njemu postavljati izbor, nemam ja vremena validirati, nemam ja vremena ovo, nemam ono, ja te apsolutno razumijem. Apsolutno, apsolutno, kao majka dvoje djece i kao netko koje često u kaosu, jer ja nisam savršena, organizacijske vištine mi nisu najbolja ovaj, stvar, odnosno ne idu mi toliko, znači ne živim idealno, često sam u kaosu i dalje mogu odgajati na takav način, a sad ću ti reći zašto i zašto možeš i ti. Ja sam netko koji je svoj osobni razvoj započeo sa 18 godina, oduvijek sam jako proaktivna i uh, moji su me zvali ne, odnosno, etiketirali kao neposlušnu. Uh, zato što nisam prihvaćala stvari koje nisu ok i borila sam se. Znači, nisam posustala, borila sam se. Da sam posustela, vjerojatno bi moj život bio puno, puno drugačiji nego ovaj, a ovako radim ovo što radim nakon godine i godina uh, uključivanja u psihoterapiju i rada na sebi ja sam zapravo dobila ogroman poriv da ja pomognem ljudima koji su, uh, koji su svjesni kakve izazove im stvaraju određena iskustva iz djetinstva. mnogi ljudi nisu svjesni mnogi ljudi jednostavno misle da je takva je država takav je život uh, drugi ljudi nisu dobri nesvjesni da zapravo oni kreiraju vlastitu stvarnost znači postoje naravno neke vanjski faktori znači naravno ako dođe rat znači ono nismo, nisam ja kao pojedinac iskreirala taj rat i, i znači, nisam kriva za njega ali, ali u velikoj mjeri a, mi zapravo određujemo na koji način ćemo gledat na taj rat ili šta god da je, da li to bilo da nemam novaca, da li to bilo na druge ljude i tuđe ponašanje prema, prema meni. Dakle, svjesna osoba je, zna na koji način ona kokreira zapravo taj odnos. Što to u njoj zapravo utječe da je taj odnos oblikovan kako je oblikovan. U radu s klijentima, jako puno svakodnevno, vidim i vidimo ja i moj, su, moj suprug koji radi psihoterapiju koliko koliko ljudi u odrasloj dobi mogu patiti na svakodnevnoj razini zbog iskustava iz djetinjstva. I zašto to naglašavam? Zato što neki dan sam uh, također dobila uh, na društvenoj mreži komentar čekaj, želiš li da smo mi svi nenormalni? Znači, ako ti pričaš kako, zašto je važno tako postupati prema djeci, znači, da bi oni bili emocionalno inteligentni, da bi imali dobre odnose, bla, bla, bla. Šta, mi, smo, na, mi koje, koje su tukli, jesmo li mi nenormalni? I ne nismo nenormalni. Nismo nenormalni. Ali imamo jako puno problema i izazova koje ne bismo trebali imati. Nemaš pojma s čime se tvoja prijateljica nosi, a da ti nije ni rekla. Nemaš pojma koliko mladih ljudi ima anksioznosti, ma i starih i mlađih, depresiju, koliko brige, koliko strahova i, na, i kakve odnose zapravo u životu stvaraju zbog trauma iz djetinstva. Da naglasim, trauma nije da ti je netko umro, da ti je tata bio alkoholičar ili da te netko izrazito tuko. Nije samo to trauma. Traume mogu biti razvojne. Znači, traume gdje je djetetu nešto nedostajalo u tom odnosu ili mu je bilo previše. Znači, za njegov organizam je zapravo bilo teško. Tako da mnogi ljudi ono misle da ne, ne, imala, ima, ima savršeno djeci svoj, nitko od nas nije imao savršeno. Neko naravno ima težu priču nego lakšu, ali svaka osoba zapravo ima definitivno područja na kojima može poboljšati svoj život. Ne mora, ali može. Tako da, da nismo nenormalni, ali u radu s klijentima vidimo koliko je njihov život oblikovan iskustvima iz djetinstva. I razumijem te ako i ti misliš da to što poučavam zapravo zahtjeva vrijeme. Da ti trebaš dodatno vrijeme da bi ti poštujuće odgajala ili odgajao svoje dijete. Da ti trebaš, kako mi nekad kažu, vagati. Ti moraš vagati svaku rečenicu, riječ. Ti moraš titrat pred djetetom dalje I izbilja razumijem te i, i moguće da je stvarno kod, dje, kod tebe tako da da ti treba dodatno vrijeme za to, a postoje dva razloga zašto je to tako. Prvi razlog je da danas puno roditelja ovako površno uči u roditeljstvu, pročita neku knjigu, pogleda jako je puno profila na Instagramu koji piše o odgoju. Znači puno informacija, još više je onih površnih. I kada pročitaš neku knjigu koja kaže moraš poštova dijete i ne smiješ ga tući, aha, ok, ti dođeš sad u tu situaciju gdje dijete ima gdje moraš postaviti granicu, djete ima tantrum, ali još je sto faktora u toj situaciji, ali, ali ova knjiga kaže moram biti svjestan i poštovat, ali ono šta to znači u toj konkretnoj situaciji? Znači, roditelji samo zapravo bu, bivaju više frustrirani. Znači, jer znaš da kao ne biš trebao nešto, ali ne znaš što bi trebao, i, a knjiga ti to ne može dati. Znači, ne može... Ić, može, Može u određenu dubinu. Naravno, neće ići u tvoju individualnu situaciju, ali kvalitna knjiga možda i može. Zatim pročitaš na Instagramu nekakav post koju rečenicu bi bilo dobro reći, na koji način biš nešto trebao. Ali opet, u praksi, ti nemaš izoliranu situaciju i školski primjer. U praksi imaš harpetinu faktora u jednoj milisekundi. I onda, jednostavno, znači, ne, ti nemaš cijelu sliku. Znači, ti, ti imaš jednu puzlu od cijele slike, i jednostavno ti taj pristup nije prirodan. Znači, ono ok, ja sam sad rekla, kako je ona tamo rekla na Instagramu, ali dijete me i dalje ne sluša. Da je ono šta sad tu moram razmišljat, vagat, šta bi ja sad trebala i onda još više zapravo poludiš jer osjećaš krivnju da nisi uspio ili uspjela. Jednostavno je teško i stvarno iz te perspektive imaš osjećaj da tebi ta takav odgoj zapravo tre treba ti dodatno vrijeme. Kad ti imaš cijelu sliku, onda ti takav pristup dolazi prirodnije. I onda ćeš i griješit, kao i ja. Griješim neke dane više, neke manje, ali griješim puno. Griješit ćeš, ali će te pogreške biti ipak drugačije, jer će tvoj odnos s djetetom biti od prije, prije pogreške povezaniji, drugačiji. Tvoje djete je drugačije i jednostavno, kad imaš tu cijelu sliku, onda ne razmišljaš znači ne ideš na silu jer si nešto pročitao pa ćeš ti to napraviti nego kad imaš cijelu sliku ti imaš promijenjena i kad zapravo napraviš transformaciju i ti imaš promijenjena uvjerenja onda ti to dolazi spontano znači onda ne moraš odvajati posebno, po, po, posebno vrijeme ne moraš biti bogata nasljednica jer ni ja nisam ne moraš ne znam biti milijarderka pa onda si ti opuštenija, pa onda možeš sve. Definitivno ne. Onda jednostavno se to događa i nekako se kumulativno veže jedno na drugo. A reći ću kasnije i par situacija da biš razumjela šta, šta po tim mislim. Kada ti imaš cijelu sliku, onda se zapravo u tom odgoju ne moraš odvajati posljedno vrijeme, nego se sve kumulativno veže jedno za drugo. I sad dolazimo do drugog razloga, da bi objasnila to, dolazimo do drugog razloga zašto je zbilja možda kod tebe tako da ti, da ti takav odgoj zahtjeva vrijeme i da ti oduzima vrijeme i da ga nemaš jer i radiš i svašta nešto. Dakle, kad kontinuirano odgajamo svjesnije, tada naše dijete razvije određene vještine koje ne razvije kad odgajamo vikom, kaznom, oduzimanjem nekakvih privilegija najdražih igrača, kacrtana, mobitela ili nemamo pojma što. I te vještine koje je razvilo zbog tvojeg poštujućeg odgoja i odnosa prema njemu mu omogućuju da se ponaša bolje. Omogućuju da kad se i ponaša loše, da to ponašanje puno brže završi i da vi riješite situaciju puno brže jer je tvoje dijete drugačije. Ima određeno, određene vještine koje inače ne bi imalo. A vještine koje mu omogućuju da funkcionira zrelije. I onda zapravo vaše borbe završavaju puno brže. Kao na primjer situacija, neki dan sam pisala u newsletteru gdje sam se ja u krevetu počela boriti sa mojim djetetom od evo, skoro šest godina. I nakon nekoliko minuta borbe, ja sam već bila u polu snu i tu sam malo polu neuračunjiva onda. Kad, ono, znaš kad ti po glavi, a tebi se spava i nikako da zaspu. Uh, I ono, borim se, borim se s njom, a ona meni kaže šta ti ne znaš kako se smiruju djeca, pa zagrli me. Iz čista mira mi to kaže. <laughs> I naravno ono, u trenu me resetira, iako sam ja ljuta u tom trenutku bila, isfrustrirana, umorna, daj više spavaj, moraš se probuditi za vrtić, ono, ne želim da je ujutro nervozna, neispavana i tako ja, dalje, mene zapravo moje dijete setira i vrati u moju roditeljsku ulogu. I sve je nakon toga lakše. Zapravo je ona se pobrinula za svoje potrebe kad ja nisam uspjela izverbalizirala je to. Ali to ne bi mogla. Da inače odgoj nije takav da ja nju ne kažnjavam, šaljem u sobu, vičem, prijetim, uvjetujem ili dajem nagrade za dobro ponašanje. Nego ju odgajam zapravo na jedan balansiran način gdje su čvrste i jasne granice, izrazito sam dosljedna pa je moje dijete sigurnije, ali uvažavam emocije i koristim disciplinske mjere koje omogućuju da razvija, ja ću to tako laički reći, pametne vještine. Zapravo da bude zrelija. I onda je zapravo ta situacija grozna završila izvrsno i vrlo brzo. I takvih je milijon situacija sa mojim djetetom od tri godine i sa njom od šest i sa djecom mojih klijenata. gdje kada oni zeznu i kada je kaos zapravo djete često riješi situaciju jer vide da roditelj ono nije baš pri sebi. Tako da kada dobiš cijelu sliku kako radimo u programu samopouzdani roditelj. Znači, kada razumiješ što se događa u mozgu djeteta, kako se tvoje dijete razvija, kada prolazimo kroz tvoje situacije, gdje ste u obitelji, kakvi su uh, odnosi, šta je do sada bilo, um, kako je tvoje dijete po temperamentu, što njemu treba. Kada razumiješ sebe, kako ti funkcioniraš i što utječe na tvoje emocije u odgoju, jer sve što napraviš u odgoju, znači svako postupanje prema djetetu uopće nema veze s ponašanjem djeteta. Znaš ono kad kažu, a biš vidjela da imaš moje. Ne, ima samo veze s tobom. I kad imaš tu svu cjelovitu sliku, onda ti uopće ne treba dodatno vrijeme. Onda je to, znači, roditelji s kojima radim kroz, kroz program, oni se prestanu boriti s djecom. Znači, nije ono, ajme, ono, mora me poslušati. Znači, nema tu borbe. To je zapravo među odnos i odgoj zapravo tvoj odgoj se svodi na, na, rješavanje tih teških situacija s djecom i tu najviše utječemo na njih. I kad imaš posložene sve te puzle, jednostavno se odgoju sve slaže jedno na drugo. I onda, ono, da, griješiš, ali ono, djeta ti može riješiti situaciju baš zato što si ti toliko toga prije napravio, da je tvoje dijete drugačije ti si drugačiji kako kaže jedna mama iz programa malo smiješno zvuči ali ja sad u njihovom neposluhu uživam jer ono znam da ja da baš u toj situaciji ja sad najviše utječem na njihov život i zbilja želim to za tebe i želim da znaš da te razumijem ako si u tom nekom kaosu gdje misliš da nemaš ti zapravo vremena odgajati svjesno i da vrlo često ono pustiš ono go with the flow i poludiš u tom odgoju jer ono ne zna ona koliko ja moram raditi, kako je meni, um, ima li podršku muža ili ne. Znači razumijem te, ali samo da znaš da kad dobiješ cjelovitu sliku i podršku tebi u tome gdje jesi, ja vjerujem i jako je puno roditelja u tome i ja sama vrlo često, da je onda ti ne treba dodatno vrijeme. Ti zapravo štediš vrijeme apsolutno štediš jer ti ta znanja i ta promijenjena uvjerenja i funkcioniranja omogućuju da se ti ne živciraš za ponašanja za koja se živcira 99% roditelja koji odgajaju tradicionalno. Kad ja vidim koliko ti roditelji moraju kažnjavat, koliko se bore s djecom, pa pošalje ga u sobu, pa sad mu tri, mobi, tri dana nemoj dati mobitel, pa mu kaže o tebi ovisi kad ćeš ga dobiti natrag. Pa mislim, pa to je toliko natezanje negativnih emocija da je to strašno. Pa to oduzima vrijeme i energiju. I zapravo samo živiš još više u svoje traumi. Znači, su to reakcije zapravo iz primitivnog dijela, iz trauma, iz svojih teškoća. I to stvarno oduzima vrijeme. Vještine koje ćeš u programu samopouzdani roditelj i znanje, naravno i promijenjena uvjerenja i transformaciju koju ćeš dobiti, ti omogućuju da ti točno znaš šta napraviti. Da ti znaš kako bi čvrst roditelj, dosljedan, postaviti granicu i držati se toga, ali bez da moraš ti kažnjavati dijete, vikat, natezati se s njim, možda popuštat, nego ono, ti si vođa, ti točno znaš što napraviti, kako voditi dijete, kako postavljati granice što znači biti dosljedan i čvrst a u svemu tome poticat samopouzdanje svog djeteta i dobru sliku o sebi a ne da sutra imaš problem jer ga u vršnjaci jer se ne zna postaviti jer ima ne znam um, nekakvu depresiju anksioznost uh, ne znaš kako će se ponašati vani jer evo danas si ga kažnjavao jer možeš jer je mali ali pome sutra kad ima 17, 18, 19, nema više te kazne koje će njega držat. Ne postoji. Sad postoje samo vrijednosti koje si mu usadio, vještine, emocionalne inteligencije koje si mu usadio ili nisi usadio, bez obzira na temperament, definitivno, i postoji vaš odnos. Hoće li to dijete doći tebi na vrat i reći mama pogrešio sam, pliz ili tata pomogni. Nije, ono, nije dobro, borim se s ovim, borim se s onim, teško mi je. Ili će skrivati dalje zato što mu jednom nitko nije gledao emocije. Nitko ih nije uvažavao. Nego kad se, kad se je loše ponašao, kad ti je rekao glupa si, a, dobio je, a, izvoli u sobu sram te bilo. Bez da mu je itko vidio, ha, pa ti se osjećaš izrazito povrijeđeno i ljuto toliko da si mi rekao da sam glupa i ne možeš s obzirom na razvoj mozga ne možeš kontrolirati to svoje ponašanje i tijelo pa si mi to rekao. I onda sad ima 18 godina i ono pa zašto bi pričao o svojim emocijama kad one nisu poželjne, one nisu uvažene. I onda dolazimo i do problema u učenju jer dijete koje se ne može regulirati jer je roditelj bio samo fokusiran na ponašanje i kažnjavanje ili nagrađivanje ponašanja umjesto da se bavi unutarnjim svijetom djeteta koje zapravo utječe na njegovo ponašanje, znači umjesto da se bavimo uzrokom, to dijete ne može učiti jednostavno koliko može dijete čiji su roditelji se usmjeravali na emocije. Jer regulacija emocija, iz svog organizma izrazito utječe na to koliko se dijete fokusira, koliko se koncentrira, koliko može biti kreativno ili zapravo je usmjereno na mod preživljavanja, ono, nagrada, kazna. Kad mi setiramo svoje dijete na, na način življenja po principu nagrade i kazne, mi zapravo imamo jako puno posla. Mi cijelo školstvo, mi cijelo odrastanje našeg djete, znači cijelo djetinstvo i cijelo odrastanje, mi stalno moramo se usmjeravati kako motivirati to djete. Ono, sad kazna, sad nagrada, sad ono kako ga motivira da uči, umjesto da u ranim godinama napravimo bazu da naše dijete ima unutarnju motivaciju, da naše djete ima empatiju, da bolje razumije sebe i druge, da ima uvid u sebe, da bolje razumije posljedice svog ponašanja to može samo onda ako naš odnos i odgoj nije na, po, po principu nagrade i kazne nego je ipak malo dublja stvar koja, kojom će naša djeca odnosno dublji svjesni odnos i takva komunikacija kojom će naša djeca zbilja razvijati vještine koje im trebaju za bolji život ne da budu ne da ne budu nenormalni, kako neki kažu, jer većina neki zbilja psihički obole, imaju velike teškoće zbog odgoja, ali većina nas se bori sa jako puno stvari o kojima ne progovaramo, a možda se ne bismo borili da smo imali podršku i adekvatan pristup. Ako se pronalaziš u svemu tome i spremna si ili spreman presta tražiš opravdanja i zbilja uze stvari u svoje ruke i uložiti vrijeme tri mjeseca da bi štedio vrijeme cijeli život i vrijeme i novce jer ćeš spriječiti mnoge probleme s kojima se danas djeca suočavaju i plaćati ne, ne znam kakve podrške da li za učenje da li za e, psihologa psihoterapeuta onda je sada pravo vrijeme da se upišeš u program samopouzdani roditelj jer su upisi samo pet dana još i ostalo je još samo nekoliko slobodnih mjesta I, i sjećam se jedne svoje polaznice programa koja mi je kroz suze rekla spasila si nam brak Uh, koliko su stvari koje učimo zapravo duboke i koliko ćeš dobiti vještina ne samo za odnos prema djeci, nego i sa odnos sa partnerom i odnos sa samim sobom. Danas je važnije nego ikad ulagat u odgoj. Zato što svijet u kojem naša djeca žive, gdje im je sve dostupno na dlanu, gdje roditelji rade, gdje su zapravo ta djeca prepuštena odgoju u odgojno obrazovnim ustanovama, gdje je jedan odgajatelj na 25 djece ili jedan odgajatelj na 12 jasličara, Uh, gdje su zapravo cijeli dan u školama i onda kad dođu doma roditelji su zauzeti uh, kuhanjem čišćenjem ovim ili onim gdje ih odgaju, in, gdje, gdje ih internet odgaja i nerealni ljudi mnogo više nego mi sami tvoj utjecaj je iznimno važan važniji nego ikad veselim se ako ćeš mi se priključiti Zbilja ono, transformacije koje radimo u programu i dubina u koju idemo su prekrasni jer je program upoznani roditelj mnogo više od nekakvog tečaja ili programa o odgoju. Uh, ovdje idemo dublje, uh, radimo transformaciju na tebi samom na odnosima u obitelji i zapravo je program prekrasan ulog u cijelu tvoju obitelj za trenutne situacije, ali i za cijeli vaš život. Slušamo se u nekom sljedećem podcastu. Hvala ti na slušanju.